Holandiji preko toga simboličnog čina tentata u Sarajevu je zapravo uvjerenja koja su nastupila u Evropi nakon komunističkog. I sad ona je u tom nekakvom mističnom smislu može se smatiti. Ja se ne mučim. A mučiš, a nisi ni svjestan, ti to radi za pare. To je važno, onda se meni ono nesvjesno se ne konta. Dakle, pod nadzorom konzervatorskog odjela u Splitu, Hrvatski pomorski muzej je uz potporu Ministarstva kulture Republike Hrvatske i Splitsko-dalmatinske županije krenuo u akciju vađenja broda Istranka. Dakle, brod se nalazi dijelom potopljen na lokaciji ribarske luke Brižine, zapravo nagnut na bok, i ta akcija po našim izračunima bi trebalo trajati nekih tjedan dana kada se osiguraju, dakle, sve okolnosti da brod se dovede u stabilno plovno stanje. Dakle, svima nam je dobro poznata povijesna vrijednost Istranke. Ovih dana bila je i obljetnica atentata u Sarajevu kada je ubijen Franjo Ferdinand i njegova supruga i kada je taj brod prenio ostatke od Metkovića do Ušća, dakle, gdje Neretva se spaja s Jadranom, i prebačena su tijela bila na Viribusu, niti su u tom žalobnom konvoju. Dakle, kroz ovu dugu povijest brod je ostavio jedan značajan trag i zadnji je takav brod sačuvan na Jadranu, i generalno kad govorimo o morskim plovilima, dok riječnih brodova Austro-Ugarske imamo, ovdje imamo sačuvanu Istranku. I što je zanimljivo, dakle, negdje možemo reći s približno tog vremena postoji i jedan dok austro-ugarski u Cresu. Dakle, to su neki naši baštinski predmeti, ne baš tako mali, dakle, veliki artefakti pomorske povijesti hrvatskog Jadrana. Stoga, naravno, da je Hrvatski pomorski muzej Split uključen u to, iako u vlasničkom smislu Istranka još nema riješen je li taj status, no vjerujemo da ćemo uz potporu Ministarstva kulture u nadolazećem razdoblju naći jedno dobro rješenje i omogućiti Istranci da bude prezentirana na način kako to ona i zaslužuje. Dobro, da mu ne tribaš, da su.
ne vjeru. Morat ćemo dovesti ono da je ona malo učestvila. E, prešao Ante Ondini sa svojom ekipom i pokušao napraviti pripremu broda za njegov nađu. Otuđenje muzejske vrijednosti za talijanskog naručitelja. I to je spriječeno zadnji praktičan dan. Zadnji čas tu noć je trebao biti. Pasli ste i mene, loš mi je bio remorker, ja mi da bi pokušio tako. Moga je treba teglit. A pokušio bi sigurno skupa s remorkerom, dođi negdje u Jabučkoj kotlini, gdje ga ne moguće vadit. Šta? A lipo.